Mada je u Osijeku proveo tek nepune 2 godine školujući se u ondašnjoj gimnaziji, povijesne činjenice kazuju kako se upravo grad na Dravi pokazao ključnim za odabir njegova predmeta interesa. On je Vladimir Prelog, Nobelovac i slavni eseker koji je sebe smatrao građaninom svijeta. Upravo to što se predstavljao kao građanin svijeta dovoljno govori o njegovoj veličini. Mada ga svojataju svi od Sarajlija preko Osjećana i Zagrepčana do Švicaraca, Prelog je odlučio pripadati svijetu. Dakle, svima nama. Malim ljudima koje vesele činjenice da su jednom davno istim ulicama šetali istinski divovi. Vladimir Prelog rođen je u Sarajevu 1906. godine. Njegov otac Milan bio je povjesničar i srednjoškolski, pa kasnije sveučilišni profesor. U Sarajevu je Prelog počeo pohađati pučku školu, no nakon razvoda roditelja odlazi s ocem u Zagreb, gdje je završio pučku školu. Otac mu je zbog posla premješten u Osijek, a Vladimir nastavlja svoje gimnazijsko školovanje u gradu, gdje je svoja osnovna znanja još ranije stekao Veliki Ružička. Prelog se u gradu na Dravi prvi put susreće s kemijom, znanošću koja će mu odrediti ostatak životnog puta. Zahvaljujući profesoru Ivanu Kuriji, Prelog će zavoljeti kemiju, a u Osijeku će nastati njegov prvi znanstveni istraživački rad. Naime, ugledni njemački znanstveni časopis Chemiker Zeitung objavio je još 1921. godine rad tadašnjeg gimnazijalca iz Osijeka, u kojem se detaljno opisuje njegovo novo rješenje za jedan analitički instrument u kemijskom laboratoriju. Kratka osječka priča Prelogu predstavlja životnu prekretnicu. Njegova sljedeća postaja je češka prijestolnica Prag i studij kemije. Na Visokoj školi kemijsko-tehnološkog inženjerstva diplomirao je 1928. a doktorirao godinu dana kasnije. U Pragu se Prelog usmjerio na istraživanje prirodnih spojeva, područja koje će mu gotovo pola stoljeća kasnije donijeti najveće priznanje. Nakon 11-godišnjeg boravka u Pragu, u kome je stigao studirati, diplomirati, doktorirati i oženiti se, Vladimir Prelog 1935. dolazi u Zagreb, gdje dobiva posao predstojnika zavoda za organsku kemiju pri Tehničkom fakultetu. Zagrebačkim studentima predaje organsku kemiju, a paralelno organizira istraživački rad, čiji rezultati ne prolaze nezapaženo niti na europskoj razini. Surađuje i s tadašnjom tvornicom lijekova Kaštel, koja će kasnije prerasti u Plivu. Onda dolazi nesretna 1941. i Vladimir Prelog zauvijek napušta Zagreb i Hrvatsku. Odlazi u Cirih, gdje se pridružuje još jednom slavnom i uglednom esekeru i nobelovcu Leopoldu Ružički. Nakon 8 godina rada Prelog postaje redovni profesor na Švicarskoj saveznoj tehničkoj školi. Kako njegov mentor Ružička 1957. odlazi u mirovinu, Prelog preuzima njegovu funkciju predstojnika Zavoda za organsku kemiju. Svoj doprinos osim u znanstvenom dijelu daje i u demokratizaciji švicarskog visokog školstva. Naime, Prelog od 1966. godine na zavodu uvodi praksu odabira novog predstojnika svake 2 godine. Fasciniran prostornom građom molekule za stereokemiju organskih molekula, 1975. godine Vladimir Prelog dobiva Nobelovu nagradu. Oblici tetraedra unutar molekule toliko su ga zadivili da je od švicarskog umjetnika Hansa Ernija naručio crtež koji će simbolizirati kemijske spojeve. Počasni doktor brojnih europskih sveučilišta svoju je životnu priču završio 7. siječnja 1998. godine u Švicarskoj, gdje je i kremiran. 3 godine kasnije, urna s njegovim pepelom položena je na zagrebačkom Mirogoju, u grobnicu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. 9 godina nakon smrti, Prelog dobiva zasluženo priznanje u Osijeku. Bista na rondelu velikana svakodnevno podsjeća da je među nama jednom živio istinski div.